Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Braćo i sestre, dragi vjernici, u ovaj dan Gospodnji okupljeni oko Gospodina Isusa, povezani jedni s drugima u duhu molitve kao i ovim medijem, uputimo Gospodinu svoje molitve. Molimo za nas, za naše vlastite nakane i potrebe, kao i za potrebe i na nakane cijele naše zajednice, našega naroda i cijele crkve. Danas crkva obilježava i dan naših očeva. Pa evo, molimo Gospodina da onima živima udijeli snage da i dalje mogu svojim obiteljima biti istinski čvrsti oslonac. Zahvalimo Gospodinu Bogu i za one koji su preminuli i molimo da ih primi u svoje kraljevstvo i da ih nagradi vječnim životom. Danas, evo, mi živimo u vremenu u kojem smo okruženi dežurnim katastrofičarima, koji u nama i oko nas uvijek vide zlo i nevolju i navješćuju propast, naglašavaju snagu zla i ističu našu slabost i nemoć. A mi vjernici naprotiv znamo da je Bog iznad svega i da je Božja sila jača od svakoga zla. Zato se ne plašimo niti izvanjskih nevolja, niti vlastitih slabosti. Mi se jednostavno trudimo ukloniti grijeh iz naše duše i nastojimo Božjom snagom činiti dobro. I onda znamo, Bog u nama i po nama djeluje. Bićemo to u stanju ako shvatimo da je Bog naš dobri i milosrdni Otac, a mi braća i sestre. Zato se na početku ovoga svetoga mislenoga slavlja pokajemo za svoje grijehe. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo i sestre, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vazda djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo i sestre, da se molite za me Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Christ
vjeri koji u Kristu vjeruju, udijeli im pravu slobodu i vječnu baštinu. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, posle vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige proroka Izaije. Recite preplašenim srcima, budite jaki, ne bojte se. Evo Boga vašega, odmazda dolazi, Božja naplata, On sam hita da vas spasi. Sljepaške će oči tad progledati, uši se gluhih otvoriti, tad će hromi skakati ko jelen, njemakov će jezik klicati. Jer će u pustinji provreti vode i u stepi potoci. Sažgana će zemlja postati jezero, a tlo žedno izvori. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Hvali dušo moja, hvali dušo moja, Gospoda, On ostaje vjeran do vijeka, potlačenima vraća pravicu, a gladnima kruha daje. Hvali dušo moja, hvali dušo moja, Gospodin oslobađa sužnje, Gospodin slijepcima oči otvara. Gospodin upravlja prignute, Gospodin ljubi pravedne. Hvali dušo moja, hvali dušo moja, Gospodin štiti pridošlice, sirote i udovice podupire, a grešnicima mrsi putove. Gospodin će kraljevati dovijeka, tvoj Bog Sione, od koljena do koljena. Hvali dušo moja, hvali dušo moja, Čitanje poslanice Svetoga Jakova apostola. Braćo moja, vjeru Gospodina našega Isusa Krista slavnoga ne miješajte s pristranošću. Dođe li na vaš sastanak čovjek sa zlatnim prstenjem u sjajnoj odjeći, a dođe i siromah u bijednoj odjeći, i vi se zagledate u onoga što nosi sjajnu odjeću, te reknete, ti lijepo ovdje sjedni, a siromahu reknete, ti stani ili sjedni ondje podno podjožja moga, niste li u sebi pristrano sudili, te postali suci što naopako sude? Čujte, braćo moja ljubljena, nije li Bog one koji su u svijetu siromašni izabrao da budu bogataši u vjeri i baštinici kraljestva što ga je obećao onima koji ga ljube? Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Aleluja, aleluja, aleluja. Isus je propovijedao evanđelje o kraljevstvu i riječi
čitanje Svetoga Evanđelja po Marku. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme vrati se Isus iz krajeva Tirskih, pa preko Sidona dođe Galilejskom moru u krajeve Dekapolske. Donesu mu nekog gluhog mucavca, pa ga zamole da stavi na nju ruku. On ga uzme nasamo od mnoštva, utisne svoje prste u njegove uši, zatim pljune i dotakne se njegova jezika. Upravi pogled u nebo, uzdahne i kaže mu Efata, to će reći otvori se. I odmah mu se otvoriše uši i razgriješi spona jezika, te stade govoriti razgovjetno. A Isus im zabrani da nikome ne kazuju. No što im je on više branio, oni su to više razglašavali i preko svake mjere zadivljeni govorili. Dobro je sve učinio, gluhima daje čuti, nijemima govoriti. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Braćo i sestre, evo nas ponovno okupljene oko Isusa Krista. On nas kao i svoje učenike okuplja, poučava i vodi. Pokazuje nam da mi nismo sami u ovom svijetu i da se slobodno s njime možemo suočiti, jer on je s nama. Njegova milost, njegova snaga. Kao danas u Evanđelju susrećemo Isusa kao čovjekovoga prijatelja. Jedna od Isusovih osnovnih oznaka bila je ta da je on stvarno činio dobro. Čak i oni koji Isusu nisu bili skloni. Nakon što je on izliječio gluhog mucavca, priznali su, veli evanđelist Marko, dobro je sve učinio. Gluhima daje čuti, nijemima govoriti. Neki bi mogli reći da je Isus ta čuda činio samo zato da potvrdi svoj nauk. Ali ne samo zato. Na više mjesta spominju evanđelisti kako se Isus sažalio nad nevoljom ili bolešću ljudi koje je susretao i onda im pomogao. Činiti dobro, to je najjednostavniji i najsigurniji put. Nikada nećemo pogriješiti budemo li dobro činili. Koji put će ljudi biti nezahvalni, koji put možda od toga neće biti koristi, koji put će se zlonamjerno tumačiti ono što smo činili. Međutim, treba dobro činiti. Sve drugo prolazi. Sve. I slava, i čast, i ljepota, i pamet, i uspjesi. Zamislite, čak će se i sunce jednoga dana u dalekoj budućnosti ugasiti. Međutim, ono što je stvarno neuništivo jesu dobra djela učinjena iz ljubavi. Pokušajmo ući i u drugu dimenziju ozdravljenja gluhog mucavca. Ljudi koji imaju problema sa sluhom i govorom nalaze se nekako na strani, na margini ljudskih zajednica, jer najvažnija osjetila za komunikaciju, a to je zapravo čuti i kazati, su im onemogućena, oštećena. Zato moraju uložiti dodatne napore da bi se uključili u zajednicu. Ovu čovjekovu isključenost iz zajednice možemo prenijeti i na drugu, na duhovnu sferu čovjekovog života. Naime, osim u nedostatku fizičkih osjetila, čime se čovjek isključuje iz zajedništva s drugima i zajedništva s Bogom, zapravo svojim grijesima. Osim što pomaže gluhom mucavcu u njegovoj nevolji, Isus ga vraća u zajednicu. A kako nas Isus vraća u puno zajedništvo s Bogom i crkvom, zajednicom vjernika, ako ne oproštenjem grijeha. Braćo i sestre, vjerujem da se mnogo puta u svome životu možemo usporediti s ovim gluhim mucavcem. Mnogo puta smo se isključili iz zajedništva i s Bogom i s drugima. Iz zajedništva zajednice vjernika svojim slabostima i svojim grijesima. Evo zato i danas s pouzdanjem molimo Gospodina da otvori naše uši, da možemo čuti njegovu riječ koja ima moć izliječiti našu dušu. Neka Gospodin razriješi spone našega jezika, našega života, da možemo snažno posvjedočiti Božju ljubav prema nama i cijelom svijetu.
Ovaj svijet možemo promijeniti jedino ako sebe promijenimo. Ako njegova riječ bude mjerilo našega života. Ako sve ljude prihvatimo kao sebi jednake. Tako nas uči i sami apostol Jakov. Gospodine Isuse, koji si nas pozvao na gozbu svoje ljubavi, na ovu svijetu misu, preobrazi naša srca, da te prihvatimo kao put, istinu i život i da ti bezuvjetno vjerujemo. Vjerujem u jednoga Boga, Otca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Otca i svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena, istovjetna s Otcem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas, ljudi i radi našega spasenja, sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom. Raspet također za nas, pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom pismu, i uzašao na nebo, sjedi s desne Otcu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja, i u Duha Svetoga, Gospodina i životvorca, koji izlazi od Otca i Sina, koji se s Otcem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu, katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Oče sveti, Tvoj je Sin ozdravio mnoge bolesne, te im otvorio srce da prihvate i svjedoče Tvoju riječ. Potrebni ozdravljenja duše i tijela, kao i Tvoje blizine i snage, utječemo Ti se poniznim prošnjama, ozdravi nam dušu i tijelo, Gospodine. Ozdravi nam dušu i tijelo, Gospodine. Tvoja je crkva potrebna velikih milosti, kako bi ozdravila od mnogih rana koje su joj nanesene. Podario je milost ozdravljenja i vodi je putem spasenja, molimo Te. Ozdravi nam dušu i tijelo, Gospodine. Tvoji su nam pastiri više nego ikad potrebni da nas upute u Tvoju istinu. Podari im zdrav razum i otvoreno srce, kako bi istinski živjeli i navještali Tvoju riječ u ovim izazovnim vremenima, molimo Te. Ozdravi nam dušu i tijelo, Gospodine. Svijet je ranjen mnogim bolestima i teškim vremenskim nepogodama. Podari ljudima snage da u tom sveopćem metežu mogu čuti Tvoju riječ, molimo Te. Ozdravi nam dušu i tijelo, Gospodine. Mnogi ljudi ne gledaju na druge srcem, već očima. Podari im nepristrano srce, kako bi u drugima mogli vidjeti da su Tvoja ljubljena djeca, molimo Te. Ozdravi nam dušu i tijelo, Gospodine. Tvoj je Sin ozdravljao bolesne, kako tjelesno, tako i duševno. Podari svima koji brinu o bolesnima, da u liječenju tijela ne zaborave na lijek za dušu, molimo Te. Ozdravi nam dušu i tijelo, Gospodine. Sveti Oče, zahvalni za dar Tvoga Sina, iscijelitelja svih naših boli, uputili smo Ti ove molitve u želji da svi narodi svijeta iznova upoznaju Tvoju ljubav i hrabro je životom i djelima svjedoče. Po Kristu, Gospodinu našemu.
da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu Svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu iz svojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svijetoj crkvi. Bože, izvore pobožnosti i mira, molimo te da ovom žrtvom tebe iskreno štujemo, a pričešće tvoga otajstva postignemo međusobnu vjernost i jedinstvo po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama i s duhom tvojim, gore srca imamo kod Gospodina. Gospodine sveti oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu, iz samilosti prema ljudskoj bijedi, on se rodio od djevice, trpljenjem na križu izbavio nas od vječne smrti, uskrsnućem od mrtvih darovao nam vječni život. I stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom pjesmu tvoje slave pjevamo bez prestanka. Uistinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti, tebe zato molimo rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao nam, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraš uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha.
ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Moju sve, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći, dakle, spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, krug života i kalač spasiva. Zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebe služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavršio u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Kristoferom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se slugu svojih naših očeva koje si s ovoga svijeta pozvao k sebi, duhovnih i tjelesnih. Daj oni koji su krštenjem urasli u smrt Tvoga Sina postanu dionicima i njegova uskrsnuća. Spomeni se i sve ostale naše braće i sestara koji usluše u nadi uskrsnuća i svih koji preminu žrtvom smilovanju. Privedi svjetlu svoga lica. Molim Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života, s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo sve govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Krug naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda slobodni od grijeha i sigurni od svih nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio uvijek s vama. Koji odluci naš grijeh,
grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu Jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Tijelo Hristovo, amen. Tijelo Hristovo, amen. Tijelo Hristovo, tijelo Hristovo, tijelo Hristovo. Pomolimo se. Gospodine, svojom riječju i svojim jelom daješ nam hranu i život. Daj da rastemo u ljubavi po tim dragocjenim darovima, te zaslužimo vječno zajedništvo s Tvojim Sinom Isusom Hristom, koji živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen. Danas je 23. nedjelja kroz godinu, danas je i Očev dan, pa neka je sretan i blagoslovljen svim našim očevima i onima koji će to biti i duhovnim i tjelesnim, da uistinu budu istinski čvrsti oslonac u životu i u vjeri svojih obitelji. Utorak je Sveti Marko Križevčanin. Utorak je imena mjeseca koja je sljedeća nedjelja, Mlada nedjelja. U srijedu je blagdan rođenja Blažene Djevice Marije, Mala Gospa. Prošli tjedan su pokopane članice naše zajednice Karolina Modrić i Ljubica Dumančić. Sjetimo ih se svojim molitvama, evo izmolimo Oče naš, Zdravu Mariju, i za njih, a evo i na poseban način za sve one naše duhovne i tjelesne očeve koji su preminuli i za koje vjerujemo da se nalaze u vječnom kraljevstvu kod Gospodina Boga. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakodnevni daj nam danas, i otpusti nam grije naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Pokoj vječni daruj im, Gospodine, I svjetlost vječna svjetla njima.
počivali u miru. Amen. Evo mi se i dalje nalazimo u ovome, kako kažemo, lockdownu, u ovom ograničenju pa do daljnjega. Dao Bog da ovo što prije prođe. Vjerujem da ćemo se, evo, ako nikako drugačije, onda i preko ovoga medija i sljedeću nedjelju susresti slaveći Gospodina Boga. A sada primite glave, da primite i blagoslov ovoga dana Gospodnjega. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Bog svake utjehe ispunio vaše dane svojim mirom i udjelio vam svoj blagoslov. Amen. Izbavio vas od svakog nemira i učvrstio vam srca u svojoj ljubavi. Amen. Obogatio vas nadom, vjerom i ljubavlju, da plodni dobrim djelima sretno stignete u vječni život. Amen. I blagoslov Boga svemogućega, Otca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vazda. Amen. Idite u miru. Bogu hvala. Klanjamo ti se, presveti Gospodine Isuse Kriste, ovdje i u svim crkvama tvojim, koje su na cijelome svijetu, i blagoslivljamo tebe, jer si svetim križem svojim svijetom